Ovo je moj kraj, mjesto gdje dan počinje sa cvrkutom ptica i mirisom žitarica. Tu je moja kuća, moje životinje i moj svijet. Svaki dan je drugačiji, ali jedno ostaje isto. Ljubav prema svakom stvorenju koje me okružuje. Neki kažu šta će ti to sve, a ja kažem jer me čini sretnom i jer znam da i ja njima značim. Kad Lamija dođe, srce mi se ispuni, njene male ruke, znatiželja i osmijeh kad nahrani piliće. To je ono što želim da pamtim. A kad te pozovu da zabilježiš nečiju sreću, to je čast i podsjetnik da su i drugi trenuci vrijedni čuvanja. Odlazim do Poljoheme, poljoprivredne apoteki u kojoj uvijek pronađem ono što mi treba. Danas sam kupila premikse za piliće i za koke nosilje. Pakujem sve u gepek pa kući. Uzela sam kolica, lakše je. I sve do koka. Miješam premikse s mljevenim žitaricama koje sam pripremila. Za nosilje sam dodala i sjemenke. Volim da im obrok bude bogat. Miješam sve na najlonu, pa sipam u kantu i na kraju u bure, da bude suho, čisto i dostupno. U međuvremenu stižu mi sestra Džana, zet Denis i mala Lamija. Uvijek se obraduje životinjama. Zajedno idemo do Hani, mog psa. Nosimo joj hranu i vodu. Vodile smo sladak razgovor. Eto, prije sam sešla nekako. Bravo, ja. Naučila si. Opet. Idemo da A ovaj put me čuvaj da ne odem nakon kod Hani. Ma nećeš. Hoćemo prvo Hanju. Da. Hajde, da vidiš u nene baštu. Znaš da taj cvijet otrovan. Evo, da vidiš gdje stoji Haniju hrana. Evo ću joj ti ponijeti. Uzmi lijepo. Oj, ljubi mi. Hoćeš ju ti istresti ili ja? Ja. Ti? Ja? Ja. Ti? Hajde onda drži. Hoće me ubiti. Neće. Hajde, istresi ovdje uz djelicu. Hajde. Bravo. Hajde, sad se odmakni. Eto, jedim. To će da izađe. Ja. To spusti ovdje. Grah! Ne. Ispada zrno. Ovako se stavi u vodu i onda ono pusti prije klice i kad se posadi. Aj, vidi. Hajde, ubaci ga. Hajde. Aj, spusti tu. Spusti tu. Aj, imamo isto takve boje zelene. A gdje ste kupili? A ja ću, pa nije teško će ti biti. Mrtko mijav. Hajde. Kupi mi labubu. Hoću, koje boje? U stvari mi je baba kupio. U stvari mi je baba. Haj, hoću plavu.
Evo ću jedno ostaviti. Ovo ću sutra vratiti s poljoprivrednom. Hoću da zamijenim. Kupila ovo umjesto žita za koku. Šta je to? Ovo je neka melena hrana, a bolje ovo se miješa. Kupu ti 2 labubula. Hvala. Hej. Dok hranim koke i patke, Lamija je pored mene. Postavlja pitanja, gleda i uči. A kad joj dam da sipa hranu piladima, oči joj zasjaje. Osjeća se važno. I treba da se osjeća tako jer i jeste važna. Ponekad me pogleda pa kaže: draga Seko, što će ti ovolike životinje? A ja se nasmijem i kažem: zato što me usrećuju, a i ja njih. Idemo dalje? Bravo. Ljubim je. Ćete ovo držati, a ja da kupim. Ostavit ću ja. Evo gore, ja ne možeš dofačiti. Ima ovdje. Evo ovdje. Drži, dobro drži. Uzmi s 2 ruke. Kako su ovo jaja ukani? To što je ležala kvočka na njima, nisu izašli pilići. Ima i tamo jedna jaja, sad ćemo ga uzeti. Koji? A, jasni. Je on crce u bravu? On se zove Đani. On je braco. Zapjevaj. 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 Sutradan vrijeme je za vakcinaciju. Lasovak protiv soja lasota, Newcastle bolesti. Svako pile posebno, pažljivo, a one koje sam pripremila za prodaju odvajam u posebnu pregradu. Očistila sam staru pregradu, napunila piljavinom i vratila neke piljke. 2 male prepelice koje se odlično slažu sa pilićima i odrastaju. Bilo je jako toplo. Kad je tako, mijenjam vodu češće i dajem im voće i povrće. Lubenica je idealna, puna vode i prirodno slatka. Prava ljetna radost. Stigla mi je i pošiljka. Exalt, sredstvo protiv tekuti i ušiju kod koka. Razmutim propisanu mjeru, dam im u vodu. Tretman ću ponoviti za 7 dana kako treba. S mamom sam otišla na pijacu rano, prije gužve, na ciljuge gdje uvijek sretnem drage ljude.
Kupila smo med, domaće proizvode kod naše Fatime iz Stupkovića. Ona ima najukusnije mliječne proizvode. Svake srijede je tamo, ispod iste tende. Nisam ljubitelj mliječnih proizvoda, ali kad je to iz Fatiminih ruku, rado ću jesti. Njen dimljeni sir, nigdje ga na svijetu nema. Mama je sebi kupila lijepe posude za začine, a meni jednu pletenu korpicu. Zna ona šta mi se sviđa. Svratila sam i do Peradara, tražila sam bijelu morku dugo i evo je. I još nešto nisam planirala, ali kad sam vidjela ovog malog guščića, srce mi nije dalo da ga ostavim. Nazvala sam ga Valter. Star je otprilike 2 dana. Brzo se sprijateljio s patkicama, ali pilat su mu kljucale male nozdrve, pa sam ga premjestila na sigurno. Kakva si ti lijepa beba. Može. Dođi meni. U kući me čeka zeko Petunija i mačak Maki. Provodim s njima malo tišine, pa sjedam s mamom na doručak. Napravila je moje omiljeno jelo, tjesteninu s piletinom i povrćem. U predvečerje vodim Hani u šetnju, put nas vodi do šume do pogleda na Đurđevik. Sunce se spušta, a tišina polako prekriva dan. Završetak ove priče vodi me na drugo mjesto, na jezero Modrac, na splav. Naša draga prijateljica Almina pozvala nas je na zaruke njene sestre. Pjesma, roštilj, smijeh i razgovori, a meni je srce puno što su baš meni dali da zabilježim te dragocjene trenutke. To je povjerenje koje se ne kupuje. Ova proslava održana je na splavu Zeleni biser, mjesto koje zaista opravdava ime. Tišina, voda, pogled, sve uređeno sa ukusom. Ako nekada poželite da i vi ovdje provedete posebne trenutke, slavlje, druženje ili samo miran dan uz jezero, stranicu Zeleni biser ostavit ću vam u opisu videa. Whee!